Lijep pozdrav svima, moje ime je Rebeka Mitrović, učenica sam 3. razreda opće gimnazije i aktivan sam član učeničke zadruge Celestina, srednja škola Donji Miholjac. Sam naziv učeničke zadruge dobio je po gospođi Celestini Rošer, koja je u Donjem Miholjcu u prvoj polovini 20. stoljeća bila predsjednica dobrotvornog gospodinskog društva. Nakon njezine smrti njezin sin je čast dao sagraditi zgradu u kojoj je djelovala zadužbina Celestine Rošer, u kojoj su se do završetka Drugog svjetskog rata obrazovali učenici slabijih imovinskih primanja. U toj se školi danas nalazi srednja škola Donji Miholjac. Unutar zadruge aktivno djeluje 6 sekcija: agro, humanitarna, strojarska, eko, kulturološko-umjetnička i kreativa. Moja mentorica Tonka Šapira, nastavnica biologije koja aktivno djeluje u humanitarnoj i agro sekciji zadruge naše škole. Tema mog istraživačkog rada je utjecaj podloge na brzinu rasta bukovača, odnosno vrste Pleurotus ostreatus. Istraživačkim radom smo željeli doznati kako vrsta podloge utječe na brzinu rasta gljive bukovače, odnosno pronaći najpogodniju podlogu za njezin rast. Bukovač je cijenjena i ukusna namirnica, te se vrlo lako i jednostavno može uzgojiti u svega nekoliko uvjeta, a to su prostor visoke vlažnosti, izvor svjetlosti, dotok svježeg zraka, te svjetlost ne smije biti direktna. Naime, poznato je da se gljiva bukovača može uzgajati na različitim podlogama, poput slame pšenice ili slame raži, na panju različitih vrsta drveća, na piljevini, te uz dodatak supstrata poput aloga kave, piljevine ili pepela. S obzirom na to da naša škola prodaje proizvode iz školskog vrta koje uzgajaju djeca sa svojim profesorima na praktičnoj nastavi, cilj nam je istražiti vrstu podloge na kojoj će gljiva bukovača rasti kako bismo počeli s njezinim uzgojem, te proširili ponudu proizvoda iz školskog vrta. Pripremili smo 2 vrste podloga, a to su slama i oblice hrasta, te nekoliko dodataka podlogama, pepeo i talog kave. Na sve podloge dodali smo eksperimentalni materijal, odnosno micelij bukovače, koji je nasađen na zrno pšenice kao nosač micelija. Nakon pripreme i vaganja, podloge su ostavljene da se micelij samostalno razvija u vremenskom periodu od 14 dana u kontroliranim uvjetima temperature i vlažnosti. Svakodnevno smo pratili rast gljive i bilježili rezultate. Samo istraživanje je trajalo je 40 dana. Nakon provedenog istraživanja uočeno je da je podloga od slame pogodnija za uzgoj bukovača u odnosu na oblice drveta, u ovom slučaju hrasta. Slamo je jednostavnije pripremiti za nasađivanje micelija, micelij brže raste i sama plodišta brže prerastaju. Stoga je uzgoj gljiva bukovača brži, unosniji i isplativiji na podlozi od slame nego na oblica. Ako uzmemo u obzir broj, veličinu i izgled plodišta, rezultati ovog istraživanja pokazali su da je za optimalan rast bukovače najpogodnija podloga od slame i micelija uz dodatak taloga kave. Stoga ćemo i mi unutar naše škole prilikom uzgoja koristiti upravo navedenu podlogu. Gljive koje uzgojimo prodavat ćemo kao svježu namirnicu zajedno s ostalom porodom i školskog vrta. Dio gljiva koje smo uzgojili osušili smo u školskoj sušari, te su one novi proizvod u ponudi školske zadruge. Uzgoj bukovača na podlozi od slame uz dodatak kave ima prednost jer se podloga nakon uzgoja može iskoristiti kao kompost koji ćemo upotrijebiti u školskom vrtu. Na samom kraju predstavljam vam glavni proizvod koji je ujedno predmet istraživanja, a to su gljive bukovače koje smo nakon uzgoja osušili u školskoj sušari. Sušene gljive i sušene samljevene gljive koje služe kao začin u raznim jelima čine 2 nova proizvoda u ponudi našeg školskog vrta.